Čudo Bože i sudnici. Još ja se pomoliti prije nego krenu. Bože, hvala ti za tvoju riječ. Hvala ti za oblak tvoje prisutnosti. Mi blagosiljamo tvoju prisutnost. Mi se radujemo u tvojoj prisutnosti. Molimo da niti jedna riječ, Bože, koja bude izgovorena ovog jutra ne, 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 prođe pored nas. Molimo te da svako možemo zakačiti. Molimo te ovog jutra za duhovni susret i za duhovni sudar. Molimo te da se svako od nas i oni koji nas prate, slušaju, može sudariti s tvojom milošću, da se može sudariti s tvojom prisutnošću, da se može sudariti sa tvojom utjehom, da se može sudariti s tvojim ukorom, s tvojom opomenom, s tvojom istinom, Bože. Molimo za taj sveti oblak ovoga jutra, Bože, da se spusti ovdje među nas, Haleluja, u Isusovom imenu, posvećemo ovo tlo na kojem stojimo u Isusovom imenu. Amen. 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 A. Želim staviti Sveto Pismo na pod, baš namjerno, zato što želim da tlo na kojem mi stojimo bude posvećeno, da ovo tlo s kojeg se govori, s kojeg se slavi, da bude očišćeno od svega što je ljudsko od ljudskih ambicija, od ljudskih ideja, od dobrih ideja, znaš ono, od nekih kombinacija koje mi ljudi imamo, šta će nam to? Od naše kombinacija nikad nikom nije bilo bolje i nikad nikom neće biti bolje. To je samo zabava i prestava. Hoće mi posvećujemo ovo tlo u Isusovom imenu, Sveto tlo na kojem stojimo. Da svaki od nas koji je ovdje, koji nas prati Bože, na mjestu na kojem On sjedi, neka sve bude posvećeno u Tvom svetom imenu. Amen. Haleluja. Ok, Rimljanima osmo poglavlje. Uh, čudo u Božoj sudnici, Rimljani osmo pogledno, prije nego krenemo nekoliko riječi o samoj poslanici. Jer smatram da je to i tekako važno. Evo, poslanica Rimljanima je remek dijelo duha svetog po apostolu Pavlu. Doslovno. Remek dijelo duha svetog po apostolu Pavlu. Od prilike, kao što je knjiga proroka Izaje u starom zavjetu, ono što knjiga proroka Izaje predstavlja u starom zavjetu, poslanica Rimljanima predstavlja u novom zavjetu. Što više, mnogi stručnjaci, ovo sigurno niste znali, preporučuju poslanicu Rimljanima kao uvod u stari zavjet. Drugim riječima, ako želiš razumjeti stari zavjet, kreni s poslanicom Rimljanima. Dalje, poslanicu Rimljanima nazivaju petim evanđeljem. Koliko evanđelja postoji u Bibliji? Četiri. Poslanicu Rimljanima nazivaju petim evanđeljem. Evanđelje po apostolu Pavlu. Jer ta poslanica sadrži sve istine evanđelja. Nije to zanimljivo, a? Dalje, ima tu toliko toga koliko god hoćete. Ako se ne varam, Klement Rimski, odnosno Rimski biskup je cijelu poslanicu naučio na pamet. Kako je to bilo nadahnuće? Zamislite da cijelu posljednicu Rimljanima zajedno s onim pozdravima na kraju 16. pogled pozdravi Andronika, Junio, bla, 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 Pa to je cijeli garnizon ljudi. I sve znaš napamet Kako je to nadahnuće? A mi ne možemo zapamtit prva četiri evanđelja kojih je napisao. Dalje, poslanica Rimljanima je najvažnije pismo upućeno vjernicima koji su živjeli u najvažnijem gradu onog vremena. U Rimu. Rim je bio centar svijeta. Svi putevi vode u... U Rim. Ne vode u Zagreb. Slavo Bogu. Nego su odli u Rim. Ovo je zanimljivo. Poslanica Rimljanima je iznjedrila mnoga probuđenja u povijesti mnoga probuđenja u povijesti jednostavno misteriji koji nam se otkrivaju u posljednici rimljanima ostavljaju bez daha na primjer evanđelje je sila božja za spasenje čovječe pa evanđelje nije informacija koja te s jedne strane pumpa znanjem, a s druge strane to stavlja u kaljuži grijeha. Evanđelje je sila koja te izbavlja iz kaljuže, koja te izbavlja iz pakla u tvojoj duši, iz pakla u tvom duhu, iz pakla u tvom tijelu, koja te izbavlja na koncu konca iz vječnog pakla. Postoje dvije strane evanđelja. Jedna strana evanđelja, kako Pavo naučava, je oproštenje. Druga strana evanđelja je transformacija oproštenje je milost transformacija je slava milost i slava ne možeš se pozivati samo na milost i reći svi grijesi su mi oprošteni i ostati u starom životu gdje je transformacija ako nedostaje aspekt slave u tvom životu to znači da nisi upoznao silu evanđelja drugim riječima ti si teški muljator teški muljator gdje nema transformacije ljudi muljaju isus nikad nikom nije oprostio grijehe i pustio da sve ostane isto nikada kad bi on nekom oprostio grijehe, sve se promijenilo u životu pojedinca. U životu grupe, u životu naroda. Amen. Bog je nevjeratan. Imo dalje. Poslanica Rimljanima govori o duhovnoj borbi koja se događa unutar nas samih. Jeste znali da imamo svi unutarnje borbe, unutarnje konflikte? I onda ljudi, nije im jasno šta se događa. Nikad nisu pročitali poslanicu Rimljanima gdje Pavao govori o tim konfliktima unutra. Čovječe, borim se sam sa sobom, ono. Želim jednu stvar, nameće mi se druga stvar. Pa čitaj poslanicu Rimljanima. Vrlo jednostavno. Dalje, poslanica Rimljanima nam otkriva da je pravednost dar koji smo primili od Boga u Kristu. Pravednost je dar koji smo primili od Boga u Kristu. Drugim riječima, mi više nismo grešnici. Mi smo pravednici. Stop! To ne znači da nemamo grijeha. Mi smo pravednici koji vrlo često griješe i vrlo često se kaju zbog svojih grijeha, ali više nismo grešnici. Grešnik je identitet palog čovjeka. Mi smo otkupljeni i opravdani njegovom krvlju. Dakle, pravedni smo, ali nismo bezgrešni. To je dar. Pravednost je dar. Nisi danas pravedan zato što nisi zgriješen, sutra kad zgriješ više nisi pravedan. Nego si pravedan po vjeri u Krista. Ali nisi bezgršan, nisi bez grijeha jer ko kaže da nema grijeha? lažovi i u njemu nema istine. Svi mi imamo grijeha, ali smo pravedni u Kristo ako vjerujemo Kristo. Kakav je to dar? Pavo nam otkriva i zašto smo primili dar pravednosti? Nismo primili dar pravednosti zato da bi mogli reći ja sam pravedan, ja sam, nego smo primili dar pravednosti zato da bi mogli živjeti pravedničkim životom. Živiš li ti pravedničkim životom? Ajmo dalje. Poslanica Rimljanima nam otkriva sinovstvo i čerstvo. Više nismo robovi, nego smo ljubljeni sinovi i čeri. Možeš da krenu on susjedu i reći ja sam ljubljena čera ili ljubljeni sin. Slobodno. Samo to. Ništa više. Kao što smo rekli, autor poslanice Rimljanima je apostol Pavao. U stvari, Pavao je diktirao Terciju koji je bio njegov osobni prijatelj i suradnik tercije je pisar. I ovo ovaj je sad meni šlag na torti. Znači, nakon što je dovršena poslanica Rimljanima, pogodite kome su predali tu poslanicu, taj rukopis. Našoj sestri Febi, službenici gospodnje. Znate da je Feba bila džakon u prvoj crkvi. Bila je više od toga, ali neću sad ulaziti. To je ono, zašto je izazvat treći svjetski rad bez veze. I zašto poginut ovako mlad, perspektivan i zgodan. Nema smisla. Ali prva crkva se nije plašila žena. I nijedan pravi muškarac se ne plaši žena. Ali bilo kako bilo, Feba je uzela rukopis poslanice Rimljanima i odnijela tu poslanicu u Rim i predala je tamošnjoj crkvi. Mi danas čitamo kopiju tog rukopisa. Je to nevjerojatno. Naša sestra Feba, čoveče, o Feba, tako treba. Bila je vjerna. Moramo požuriti jer imamo prva tri poglava poslanice Rimljanima. Nas uvo... Znači prva tri poglava. Pavo nas uvodi u nebesku sudnicu i otkriva nam razloge zbog kojih smo bili vječno odvojeni od Boga. Osuđeni na vječnu propast. Želite čuti te razloge? Nema pravednog niti jednog među vama. Svi ste sagriješili, svi smo lišeni slave Bože, niti jednog jedinog pravednog. Drage ljudi, zaslužili ste vječnu propast. Gotovo je. Protiv vas se vodi sudski postupak, slučaj je otvoren. I ako se ne nađe spasitelj, neko tko će se zauzeti za vas, a u Fiderze. To su prva tri poglavlja. U četvrtom poglavlju apostol Pavo nam otkriva otkupljenje u Kristu Isusu. On se zauza za nas. Je to milost? Ajmo dalje. U petom poglavlju Otkriva nam milost i ljubav po kojoj smo opravdani. U šestom poglavlju, sloboda od egocentričnosti, grijeha i smrti. U sedmom poglavlju nam otkriva duhovnu borbu koja se vodi unutar nas. A u osmom poglavlju, i to je naša tema, osmo poglavlje, nam otkriva sedam čuda. Sedam čuda u osmom poglavlju. Osmo poglavlje nije ništa drugo nego erupcija prvih sedam poglavlja. Zbog svega što je Krist učinio za nas na križu, evo ti osmo poglavlje. Okay, zato kaže stoga, zbog svega što je Krist učinio za vas, evo, kreće osmo poglavlje. U osmom poglavlju događa se nešto najnevjerojatnije što se moglo dogoditi. Slučaj je bio otvoren i u osmom poglavlju slučaj koji se protiv nas je zatvoren, presuda je donešena. Je vas zanima koja je presuda? Božja presuda za vaš život. Je vas to zanima? Pa ajmo ustati svi zajedno. Možemo ustati svi zajedno. Ja mislim da na sudu ustanemo, što ne? Ok. Moli se optuženik da ustane. Presuda je donešena. I ona glasi ovako. Nisi kriv. Možeš sjesti. Možeš sjesti. Ama. Više manje. Ora maj. A sad ćemo proći kroz ovih sedam čuda na brzinu sedam čudesnih čuda. Ok, prvo čudo, kreće sa prvim stihom u osam poglavlju kaže ovako, sad dakle, nema više osude onima koji su u Kristu Isus, znači odma u glavu. Odma u glavu, nema više osude onima koji su u Kristu Isusu, naša prošlost mračna je pribijena na križ, naša budućnost je život vječni. Naša prošlost je križ, a ispred nas je vječni život u koji smo pozvani. To je milost Božja ljudi. Pokriveni smo krvlju i sakriveni smo u Kristu. Ono što je pokriveno krvlju, Bog više ne uračunava. Ono što je sakriveno u Kristu, Bog više ne vidi. Ali, ali šta? Postoji klevetnik. I njegovo ime je džavo. Šta on radi? On otkriva ono što je sakriveno i pokriveno i to stavlja u fokus. Aha, a se sjećaš ovoga? E, brzo bi ti to zaboravio, ali ja nikad ne zaboravljam. Ne mož... I onda se još potruji da nadahne nekog u crkvi. Da ti... I ti si gotov. Vratite u staro stanje. Radosna vijesti koja? Mi smo pobjedili klevetnika janjetovom krvlju i riječi svog svjedočanstva. Prvo Ivanova pet postoje tri svjedočanstva za koje Ivan kaže da su stvari jedno svjedočanstvo. To su duh, voda i krv. Tri svjedočanstva koja svjedoče. Duh nam neprestano otkriva Isusovu žrtvu na križu. Neprestano. U vodi se na novo rađamo, a krv nas čisti od grijeha. Čisti najdublja područja u našem životu, čak i našu savjest. Krv nas potpuno čisti. Amen, otkupljeni smo njegovom krvlju. Krv nas predstavlja Bogu. Krv ima moć. Kao što Abelova krv, odnosno u izvornom tekstu kaže Abelove krvi u množini. Znači to, su, to je generacijska krv koja je prolivena u svim narodima, narodnostima. Viće osveta Isusova krv, vi će oprost. Po toj krvi mi pristupamo hrabro prijestolju milosti da nađemo milost kakva je to dobrota Božja. Bog je neizrecivo dobar prema nama. Bog više ne gleda na naš grijeh, na naše grijehe ne gleda u svog ljubljenog sina koji nas je otkupio od grijeha. Šta bi drugo bila Euharistija nego Božja mišica u Kristu Isusu? Kad gledaš Euharistiju, gledaš božansku mišicu, krvi tijelo našeg gospodina koje se žrtvovalo za nas ili umjesto nas. Božanska razmjena na križu si bio kažen da bi nam bilo prošteno. Isi uzeo sve naše grijehe da bi mi bili opravdani. Njegovim ranama smo iscijeljeni. je našu smrt da bi imali njegov život i tako dalje. Ej, pa to znamo na pamet. Pa to nema šanse. Prva stvar kad mi se oči otvore ujutro, ja zahvaljujem za razmjenu na križu. Prva stvar. Gdje god da se žurim, stani malo. Prvo proklamiram razmjenu na križu, onda idemo dalje. Onda uopće možemo pričati. Prije toga uopće ne pričam s nikim. E sad moramo biti realni e, i moramo požuriti. Zato što meni se žuri. Znači, moguće je da smo na sudu proglašeni nevinima. Ok, razumite realnost. Moguće je da smo na sudu proglašeni nevinima i zađemo iz sudnice i osjećamo se i dalje krivi. Ok, ja ću navesti pet razloga zbog kojih najčešće vučemo krivicu za sobom. Prvi razlog je naš neobnovljeni um, Rimljanima 12. Osto si u starom umu, nisi obnovio svoj um. Rimljani 12 šta kaže? Da se preobražavamo obnovom svog uma. Znači da svoj um i svoje misli moraš uskladiti s onim što Bog kaže u svojoj riječi. To je preobraženje. Ista riječ, preobraženje se koristi za goru preobraženja. Znači, koliko od vas bi volio ići na goru preobraženja gdje se Isus preobrazio? Iskreno, koliko od vas bi volio ići na tu goru? Ok, baš mi je drago što ste iskreni. Ja ću reći, možda će vam Bog otvori vrate jednog dana, odite u Izrael na goro preobraženja. Svaki put kad otvorite Bibliju, vi se nalazite na gori preobraženja. To je ista riječ. Znači, riječ kad je otvorimo i čitamo, ona nas preobražava. To je prvi razlog zašto vučemo osudu za sobom. Drugi razlog, nismo se pokajali za neke grijehe. Vučemo neke grijehe za sobom. Nema više osude, onima koji su krist, ali to ne znači da nema više grijeha i to ne znači da se ne trebaš pokajat kad zgriješiš Ljudi se ne kaju nego se spetljaju s grijehom i žive pod osudom. Osuda je virus koji grijeh nosi u sebi. Nemoguće je spetljati se s grijehom a ne zaraziti se s virusom. Nemoguće. Kad takneš grijeh, počeš kašljati osudu. Znači ne diraj grijeh. Pokaj se za svoj grijeh. Treći razlog najčešći nismo se odvratili od mrtvih dijela koja završavaju uvijek u brodolomu. Tvoji planovi, tvoje ideje, tvoje briljantne misli, zamislio, tvoje ambicije. Ono, Abraham, imo, Abraham i Sara su imali super ideju. Ej. Ajmo uzeti lijepo sluškinju pa ćemo dobiti svog sina. Aleluja! Koja ideja? Give me five! Na kraju su se ono doveli u, u, u brodolom života s tim a da ne idemo dalje po bibliji koliki ljudi su imali genijalne ideje završili u brodolomu i završili u osudi i tako dalje treća stvar ili četvrta ne znam šta god da je je religiozna sredina u kojoj živimo znaš ono kada ti znaš da ti je bog oprostio da, te, da, da ti bog više ne zamjera tvoju prošlost ali dođeš u sredinu koja je religiozna i koja ti nije oprostila i onda šta god ti napraviš ljudi onako I stalno te drže na oku zbog nečeg što si napravio u prošlosti. To je jedan od razloga zašto vučemo osudu za sobom. Dalje, ne rane iz prošlosti. Imamo li takih rana? Imamo Hebrej 12.1, kaže apostol Pavo, zato i mi, opkoljeni tolikim oblakom svjedoka, odbacimo od sebe svako breme i trčimo ustranu na utakmici koja nam je određena. Šta je breme? Šta je breme? Težina. jel to težina? Breme je težina, je li tako? A znate što znači ta riječ u izdanom tekstu? Težina rane. Odbacite od sebe težinu. To ti kao da trčiš na utakmici i fu, pogodite strijela. To se koristi u stvari za vrh strijele koji zabodaju naše srce. I... I, on kaže, izvuci taj vrh strijele, odbaci to od sebe i ustreno trči na utakmici čoveče. Znači, rane iz prošlosti mogu biti jedan od razloga zašto osjećamo krivi i na kraju može biti zli duh koji nas je svezo osudom, treba nam oslobođenje. Uglavnom, bilo kako bilo, nema više osude onima koji su u Kristu Isu. To je realnost, ta presuda je donesena, niti jedan glas ne može nadglasati Božju presudu. Amen. Idemo dalje. Drugo čudo, nema više duga. Kaže, nismo dužni živjeti po tijelu. Zakon duha života u Kristu Isusu oslobodjene se zakona tijela i smrti. Vidite da je jedan zakon poništio drugi zakon i zamijenio ga. Kao što smo u Adamu bili podložni tijelu, tako smo u Kristu podložni duhu. I sada duhom možemo usmrčivati tijelesna djela. Naravno, moramo se posvećivati za to. I onda kaže 12. stih, prema tome braćo, nismo dužnici tijelu da bismo trebali živiti po tijelu. Imamo novog gospodara, imamo duha sveto koji pokreće naša srca. Wow, duše sveti, haleluja. Vidite, tu treba zaroniti u odnos sa duhom svetim, u odnos sa Bogom. Pa nije to stvar, e, pročitam dvije knjige pa će mi biti lakše. Dobro je čitati knjigu, dobro je primiti neku informaciju, neko znanje, ali ako želite duhom usmrčivati tjelesna dijela, morate se sprijateljiti s duhom svetim. Morate provesti vremena s duhom svetim. Kad se, koliko od vas se budite u šest? Ok, i onda idete na, sredite se, na posao. Dignite se u pet. Ali ja sam umoran. To, ali ja sam umoran. Od svikari, odbaci od sebe, digni se u pet, i traži Božje lice. Približi se duhu svetom da bi taj dan, kaže, znate šta je rekao jedan od svetaca u srednjem vijeku, rekao kad, kad se ne bi molio svako jutro tri sata, ja ne bi ništa stigao učiniti u toku jednog dana. Molitva nas ne opterećuje, molitva nas rasterećuje, molitva nas oslobađa, molitva je kao da se popa na vrh planine i udahnu svježi Boži zrak od ozgo, koji te potpuno budi, razbuđuje za Boga, za Božje stvari ali moramo ići dalje. Treće čudo, nema više težnje. Težnje da se vratimo starom životu bez Krista. Oni koji žive po tijelu, teže za svijetom. Oni koji žive po duhu, teže za Bogom. Vidite, nekad je svijet bio teži. Uvijek bi prevagno. Sada svijet više nema nikakvu težinu. Ovo što ću reći je istina. U mom kršćanskom životu, za ohrabrenje vama, nikad, nikad Pred Bogom kažem, nikad nisam bio kušan da odem od Isusa i da se vratim u svijet. Ok. Ovo ću naglasiti. Bio sam kušan sa milion drugih kušnji. Da zatučem nekog s guštima, pa poslije bi se kaju. Da ovo, da, sva što sam bio kušan. Puno puta sam pao, nikad nisam nikog zatukao Osim koze. Kozu sam, to priznam. Jedan sam kozu nokautirao, ali za njeno dobro. Za njeno dobro. I, i za njeno dobro, ozbiljno. Ali nema veze, sad... Jedno ću vam ispričati to svjedočanstvo, za njeno dobro ugušila bi se bila. Uglavnom, nisam mogu izvući van. Ali pustimo sad koze i domaće životinje. Hiljadu put sam bio kušan, hiljadu put sam pao, a nikad nisam bio kušan da odem od Isu da se vratim u stari svijet. U koji svijet? Pa koji svijet? E, nikad se ne bi vratio taj svijet. To je pakao. To je praznina čovječe, To je totalna depresija ono nad depresijama. To je, to je rupčaga u čovjeku. Nikad nisam bio kušan da se vratim u svijet. Svijet je mrtav meni. Ja sam mrtav svijetu. Tako je od 1988. Tako ću ostati zauvijek. Kaže apostol Pao, meni je život Krist. U tom životu neprete nema pravo glasa. Amen. Haleluja. Di smo stali? Da, to je treće čudo, nema više težnje da se vratimo u star. Jeste znali da je stari život amputiran od nas? To je kao slično kao kad, i neko, kad neko nekom amputiraju ruku ili nogu i onda čovjek kaže ej, boli me ruka. A tika, Ali, gospodine vi nemate ruku, a mene boli. To je fantomska bol. Jeste čuli za taj? To je fantomska bol. Znači Realnost je da ruka koja te boli uopće više ne postoji. Znači šta trebaš napraviti? Pa otjeraj fantome od sebe. Stari život je sahranjen, nema ga gdje ja ga ne vidim. Nestoji u Kristu Isusu, u grobu je. I više nikad neće izaći van. Nema težnje da se vratimo u starom životu. Isuse hvala ti. Ivan 6 kaže da je narod, ovo mnogi ne razumiju, ali razumije će kad tad. Kaže da je narod... Jes, jeste čitali da su ljudi svi hrli prema Isusu? Kad bi se Isus negdje pojavio, svi su hrli k njemu. Je tako? Zašto su hrli? Zato što su ga volili kao sina Božjeg. Ma moješ si misli. Hrli su ga zato da bi dobili hot dog, topli sandvič, blagoslovi me, isijeli me, obdari me, bilo šta. Kad je Isus počeo pričati o učeništvu u Ivan 6, kaže svi su počeli odlaziti od njega. E vidite šta smo mi ljudi. Blagoslovi me, haleluja primim ono što trebam, a imam svoj život, nemam vremena. Isus se okrene i kaže učenicima, zar ćete vi otići? A oni su mu rekli, a gdje da idemo? Kad ti imaš riječi vječnog života i da imam gdje otići, ne idem čoveče, ne idem od tebe, nigdje ti si sve što ja trebam. To je učeništvo. I onaj ko se obratio nikad neće otići od Isusa, sto posto. Onaj koji je upoznao Krista, taj ne odlazi od Isusa. Od Isusa odlaze oni koji ga nikad nisu upoznali. Ajmo dalje, ljudi. Četvrto čudo. Nema više dominacije. Bilo bi još bolje kad bi pisalo nema više denominacije, ali i to piše i kad ta će doći na red, vidit ćete, sto posto. Nema više dominacije. Neprijatelj više ne vlada nad našim udovima. Nikad ne moramo pokleknuti pred starim Adamom. Mislim, pokleknut ćemo, ali ne moramo. Kad je Jošva prelazio rijeku Jordan, Jordan znači smrt, još je prelazio iz starog života u novi život. Iz stare sezone u novom životu, iz stare sezone u novu sezonu i starog života u novi život kaže da je Bog zaustavio Jordan kod grada Adam pored Sartana. Tamo je Bog zaustavio Jordan. I svi su prešli po suhu i ušli u novu sezonu i osvojili obećanu zemlju. Ok, rijeka je stala pored grada Adam, Adam Kod sartana. Adam je ime našeg palog čovjeka. Vidite gdje je Bog za, zaustavio rijek. A riječ sartan znači proboden. Ka, proboden. Kakva proročka slika i poruka. Ej, gdje je Bog zaustavio stari Jordan? Staru fekaliju tvog života. Gdje je zaustavio? Skroz kod Adama pored sartana gdje je gospodin razapet za tvoje grijehe. Tamo je Bog zaustavio fekaliju Jordana, tamo je Bog zaustavio tvoju smrt, da pređeš u novu stvarnost, da pređeš u blagoslov, da pređeš u milost, da pređeš u novu sezonu. E šta čekaš? Ja ne znam. Deveti stih je zanimljiva rečenica. Kaže, ako tko nema Kristovog duha, nije Kristov. A to je nije doslovan prijevod teksta, u izvornog, teksta. Nije doslovan Kaže, ko nema Kristovog duha, nije Kristo. Čujte šta kaže u izvornom tekstu. Ko nema Kristovog duha, ne može biti svoj. Da, šteta da nije tako prevedeno, jer, jer, tako doslovno piše. Ako nemaš Kristovog duha, ne možeš biti svoj. Ne možeš biti ono tko jesi u Ako nemaš Kristovog duha, bit ćeš neko ko nisi. Ista riječ, ista konstrukcija se nalazi u Luki 15 kad se koristi za izgubljenog sina. Kaže da izgu, kad se izgubljeni sin vraća ocu, kaže tada je izgubljeni sin došao k sebi. A di je bio do tada? Nije bio pri sebi, bio izvan sebe. Ali kad je došao k sebi, vidite, došao k sebi kad je Duh Sveti djelovao u njegovom srcu. I kada je Duh Sveti dijelo u našem srcu, mi dolazimo sebi. U stvari mi možemo biti ono tko mi jesmo. Ako ne, primi duha svetoga čovječe. Pa primi ispuni se duhom svetim. Obuci se u duha svetog, zaogrni se duhom svetim. Stoji uspravno, živi pobjedonosno. Duh sveti je u stvari sve što nama treba. Kad primimo duha svetog, tek tada, na pravi način ulazimo u zonu autentičnosti i postajemo ono tko ustvari jesmo bez duha ne možemo nikad bez duha moramo glomiti. znate moraš glumiti da si neko ono, ali tek u duhu setom smo ono koji jesmo idemo na še, peto čudo ovo će biti dosta brzo nema greške u računici znači šta smo mi sve do sad prošli Gdje smo stali nema više osude nema više duga nema više težnje, nema više dominacije i peto, nema greške u računici. 28. stih kaže ovako. Uvjereni smo, 100%, uvjereni da Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. Uvjereni smo. Ne? Nema greške u računici. 100% Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. To je snaga evanđe, to je snaga radosne vijesti. Da Bog uzima apsolutno sve, svaki dio naših života, svaki detalj, svaki fragment, svaku krhotinu i sve to slaže u svoj preslavni mozaik. Sve ide ka dobrom. Amen. Sve ide kada bol, gubitak, razočarenje, izdaja su ključevi koji otvaraju nova poglavlja u našim životima. Ništa više i manje od toga. Znam da to teško, ali to je snaga radosne vijesti. Vjerujete vi u radosnu vijest? Ok. Znate šta je radosna vijest? Radosna vijest nije, e, nikad nam se ništa loše neće dogoditi. To ti je sprej za budale. I s tim sprejem se mnogi kršćani danas špricaju, non stop se spreju. Dogodit će se tebi sve i svašta u životu. Ali, Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. Imaj to na umu. Bog sve izvodi na... Šta je rekao Josip svojoj braći? Vi ste meni naumili zlo, ali je Bog sve izveo na dobro. Ona ista braća koja su ga prodala u Egipat, su ga doveli do trona. Ista braća. Da ga nisu prodali u Egipat, on nikad ne bi postao princ Egipta. A da nije postao princ Egipta, njegov otac Jakov i ostala braća bi pomrla od gladi u pustinji. Ko može spojiti sve te detalje u jednu savršenu preljepu priču? Samo Bog. Samo vječan Bog. Bog koji vidi prošlost sadašnjost i budućnost u trenutku. Samo Bog može posložiti mozaik tvog života. A mi li tu boli? Pa šta ako te boli? današnji kršćani nisu normalni. E, tu me boli, tu me. Pa boli mene sve čoveče. Ja sam pun bola. Pa šta s tim ako te boli? Vjeruj Bogu da ću uzeti ovu bol. Povezati je s ovom boli. Povezati je s onim, s onim, s onim. Na kraju će izvesti neku priču za koju nikad ne bi rekao da je neko može izvesti iz svog života. Ali vjeruju u snagu radosne vijesti. Bog nema žalosno vijest za tebe. E, stari, sori za tebe imam jednu jako lošu vijest. Ti si ne spoju. Znači, tebe je niko živ ne može spojit i sve što je u tom životu je takav dar, mar i rušenje, da ja, to, ja ne mogu ništa s tim, ja ne znam šta ću s tim. A Bog kad te uzme u svoje ruke, ej, pa kad te oblikuje, pa kad sve izvede na dobro, postaneš čudo u ljudskim očima. Ljudi se iščuđavaju i kažu, odakle ovaj? Uzmite primjer Noemi. Šta me zovete Noemi? Koja Noemi? Milost Bože, ja sam Mara, zovite me Gorčina, srce mi je gorko, duša mi je gorka, dva sina sam imala, oba dva sina su mi umrla, imala sam muža, muž mi umro, Čovječe, katastrofa od života totalna, šta je na kraju Bog napravio? Sve na dobro, eto ti, nje u rodoslovju Isusa Krista, Rute i tako dalje. Mislim, nemoš to uopće zamisliti, šta Bog sve može. I znali da su svi ljudi u Bibliji prošli svoj kaos. Recimo, Abraham i Sara sa Izakom i Išmelom. Totalni kaos. Izak i Rebeka sa Jakovom i Jezavom. Totalni kaos. A Jakov sa svim onim sluškinjama i djecom koje su se rađa. ej, to je naj... Kad ti dođe, ako se bavite duše brižnjstvom, pa vam dođe neka obitelj koja je disfunkcionalna. Samo se sjetite Jakova. Nema disfunkcionalnije obitelji od jakovlje obitelji ne znaš ko, sapunica teška, totalna, ljubomore, zavisti, podmetanje ovog onog, Bog izvede 12 predivnih plemena. To može samo on. To može samo on, niko drugi. Niko drugi. A da ne govorimo o prva crkva, Isus apostol. Ko bi apostole spojio? Ko bi to spojio? Ste ikad studirali života apostola? Pa to, rekao sam, General Motors ne bi spojio. To je nespojivo. To su antitalenti za sve moguće. Ko je veći? Pazi ovo. On kaže, idem sad na križ. Sad idem na križ. Sad idem iz ovih stopa. Razapeće me, ubiće me. Ko je veći? Ja sam veći. Ti si veći. Ej, da sam ja bio tamo, stari moj, oganj s neba, sprži ove ljude. Ho! Znači, tostira ih. Oću 12 tosteva. Nisu, oni se svađu tko je veći, a on im da ide na kriv, Ali on je pun ljubavi. On je pun ljubavi. On kaže, ok, proće vas to. Proće, proće vas to jednog dana. I kad ti gledaš šta je on na kraju izveo iz tih 12 ljudi, ej. Čitaš Petrovu poslanicu. Šta to je onaj bahati ribar, čovječ je doktor nauka. Koje, koje riječi taj koristi, ej. Ivan, koje je otkrivenje, ono, Filip, svi apostoli koji su bili svi osim Ivana su umrli mučeničkom smrću. Kakvi su to heroji vjere bili? Nikad ne bi rekao na početku, je tako? Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube. Ako je mogao od njih, zašto ne bi mogao od nas? Tako vas želimo hrabrit, kako god loše izgledala vaša situacija, molim vas, nemojte se preračunati. Gdje je Bog? Nema Boga šta... Nemoj se preračunati. Slušaj me. Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljubi. Idemo na šesto čudo, nema više straha, odnosno zastrašivanja, šta će biti, kako će biti, zato što je pred nama slavna budućnost. Kaže apostol Pavo u 18. stihu, držim da patnje sadašnjeg vremena nisu dostojne u usporedbi sa slavom koja će se objaviti u nama. Koja će se objaviti Šta to znači? To znači da još uvijek nije sve objavljeno u nama. Pa ja mislim, Bog je sve u mene već objavio. Ej, pa Bog nije još ništa objavio. Kad on bude objavio tebi, to će biti slavna budućnost. A kako će biti? Šta će biti? Biće slavna budućnost. Sto posto. Zašto? Zato što on tako rekao. To je milost čovječe. Nema više straka i zastrašivanja i tako dalje. Ono, mi se opterećemo šta neko drugi kaže. Ma gdje su oni koji te optužuju? Jel vidiš da im je Bog oduzo glas? Jel vidiš da ih nema? Bog je rekao, ne boj se čovjek to je zapet koji se ponanja 365 puta u Bibliji. Za svaki dan imaš isto zapet, ne boj se, ne boj se, ne boj se, ne boj se, zato što imamo dobre stvari za tebe. I postoji slavna budućnost koja nas očekuje. I onda kaže u 29. stih, one koju napred poznavao, prije postanka svijeta te poznavao. A ti on, Bože, evo, upoznaj me, ja sam sad jedna divna žena ili moškara. Ej, halo, Ma ja te poznam čovječe, dok su ti se tate i mama ganjali po žitu. I prije toga. Ja znam tebe, dok nisam stvorio zemlju, ja sam već gledao tebe i sve tvoje gluposti sam vidio napred. Još, još smo raspravljali sve to trojstvo među sobom. Pazi ovog šta radi. Je. Radi za milijon godina kad bude stvoreno. Ma sve je on već vidio, predvidio, sve zna. I on kaže, one koje je poznao prije postanka svijeta, njih je predodredio. One koje je predodredio, njih je pozvao. Ko je pozvao njih je opravdo u Kristu. Ko je opravdao njih je proslavio. Vidite što nas čeka, slavna budućnost. I onda kaže onaj koji čak nije poštedio vlastitog sina, već ga predao za sve nas, kako nam neće dati sve ostalo s njime. Ko će podići tužbu protiv izabrnika Božji? Zar Bog koji ih opravdava? Ko će ih osuditi? Isus Krist koji je umro, uskrsno i posredo za nas. Zamislite to. Isus je umro, uskrsno i posredo za nas i sad će on osuditi a on posljeduje za tebe da ne budeš i umore za tebe da ne budeš osuđen. Nema logike. Što je rekao Mujo, nema logike. Nikake. Nema logike ba. Bola, nema logike tu. I idemo zadnje. Sedmo čudo, najslađe čudo. Znači, nema ovog, nema onog, nema ovo, nema ono. I zadnje, nema više rastave. 35. stih. Ko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Ko? Ko? Ajde da ga vidi. Di je taj? Ko je taj? Kako se zove? I onda on nabraja i kaže ovako, nevolje, misli na životne nevolje. Ima, ko ima životne nevolje? Ima neko životne nevolje? Nema niko, haleluja. A u stvari, da vam kaže iskreno, rijetki imaju životne nevolje. Ne znamo mi šta su nevolje. Nama je nevolja to što poštar nije ubacio pismo u naš sandučić nego u sandućiš suzim. Ma što ono? Ma ne mogu vjerovat Zoveš poštu, svađaš se, dižeš tužbu i tako dalje. Tip te nije pustio na tehničkom jer nemaš ručnu kotnicu. Zamisli, ej, zamisli. Pa ja ću poludi ću bombu na stanicu za tehnički pregled. Super. To su naši problemi uglavnom. Čemo jesti rižu, paštu, ćemo teleće, juneće, mljeveno mjesec. To su naši veliki problemi s kojima se mi svaki dan suočavamo. Šef mi je rekao da sam glupa. U, ma nemoj me zezat, stvarno ti je to rekao šef. Zamisli kako je on bezobrazan. Ma daj, ej, čovječe, šta je s tobom? Di živiš ti? Nema više rastaje. Nevolje. Znači, tjeskoba odnose se na naše unutarnja stanja. Progonstvo naše okolnosti. Pazite, šta on koristi? On koristi ono s čim su se suočavali kršćani onda. I kaže ovako, ko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolje, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, ne znaš gdje ćeš s robom. pogibao i onda kaže mač, hajde reci da vjeruješ u Krista, ode glava, to. I on kaže, znači sve životne scenarije. I onda kaže, zbog tebe stoji pisano, ubijaju nas cijeli dan i drže nas kao ovce određene za klanje. To su vjernici koji su trpili mučeništvo. I onda kaže ovako, ali Bog nas je po svojoj ljubavi učinio više nego pobjednicima. Izvorni tekst kaže više nego pobjednicima. I znate na šta mnogi biblijski stručnjaci referiraju ovaj stih? Da nas je Bog učinio više nego pobjednicima. Pjesmu nad pjesmama. Ima jedan stih u pjesmu nad pjesmama gdje je zaručnica se već okrenula zaručniku i zaručnik je u dobroj mjeri već osvojio i kaže ona ga je pogledala jednim pogledom štovanja i on kaže naš prirod kaže ranila si me prirod doslovno znači ogolila si me učinila si me ranjivim skinula si svaku zaštitu koju imam na sebi i jedan prirod kaže pobijedila si me jeste kada crkva jednim pogledom štovanja simbolički rečeno pobjedi Krista kad ti pobje, Krist je pobjednik amen kad pobjediš pobjednika, šta si onda? Više nego pobjednik. I on kaže da nas je Bog po svojoj ljubavi učinio više nego pobjednicima u Kristu. Mi smo potpuno... Sto... Kakva predivna poezija. Vi koji pišete poeziju, ljudi, pišite ovome. A ne ono... Ja osjećam da se sjećam. Nego piši pjesmu nad pjesmama. I dalje nastavlja. I kaže ako... Ja sam siguran. Znači, apostol Pavo je siguran. Danas neće. Ni smrt, ni život. Njegova ljubav će triumfirat na tvojim smrću. Znači, grob nije tvoja konačna adresa. Haleluja. Ni pali anđeli, ni poglavarstva. Ni sadašnjost, ni budućnost. Znači, ono što se sad događa. Ono što će se sutra događati. Niti bilo koje drugo stvorenje. Ni sile, ni visina, ni dubina. Ništa nas neće moći rastaviti od ljubavi Božje koje je u Kristu u Isusu gospodinu našem bog nas voli zauvijek bog je u savezu bog je vjeran savezu pogledajte od čega je sve njegova ljubav veća jača i duboko udahnite veća je od anđela veća je od poglavarstva veća je od svemira veća je od sadašnjosti i budućnosti veća je od visine dubine veća je od tvog posla veća je od tvog braka veća je od tvoje nevolje možda jedino nije veća od tog računa za struju to ne znam to bi trebali stvarno vidjeti. Koliki ti je račun, možda nije veći od toga. Pa tako imaš razloga se brinuti. Ali ništa nas ne može rastaviti od ljubavi Bože osim jedne stvari, osim jedne osobe. A to sam ja sam. Samo ja mogu proglasiti rastavu. Imam pravo na to. Jer sam stvoren sa slobodnu voljom. Mogu reći, ja se rastavljam od tvoje ljubavi, ne zanima me, doviđenja. Ali nas ništa drugo. Pazi, svemir te ne može odvojiti od njegove ljubavi, ali ti možeš demoni, smrt, budućnost, ništa osim tebe. Koliki ljudi su proglasili rastavu? Amen. Idemo se pomoliti. Hvala ti se za tvoju riječ. Hvala ti za čudesa koja nalazimo u poslanici Rimljanima. Hvala ti uopće za tu poslanicu. Hvala ti što si nadahnuo Pavla da je piše. Hvala ti za tercija. Hvala ti za sestru Febu koja je odnijela tu poslanicu, koja je sačuvana. Hvala ti za crkvu u Rimu, Bože, koja je primila tu poslanicu, koja se nadogradila na tu poslanicu. Hvala ti za to takozvano peto evanđelje koje nam otkriva tajnu evanđelja, Bože. Hvala ti što je evanđelje sila Božja za spasenje. Hvala ti što nas spašavaš, što nas izbavljaš. Hvala ti, Bože, što si donio konačnu presudu, nismo krivi. Blagosiljam Te za tu presudu. Hvala ti za sva čudesa koja nalazimo, Bože. Da smo pobjednici u Tebi, da nismo dužni živjeti po tijelu, da nismo dužni starom Adamu Gospodine. Hvala ti Isuse. Hvala ti što više ne postoji težnja da se vratimo u staru kaljužu jer si nas ti izbavio van. Ti si nam dao krila, krila duha svetog. Ti si nam dao novi zamah u našim jedrima. Bože, slavimo te, veličamo te, blagosiljamo te. Haleluja. Neka snago, snaga ove radosne vijesti ispuni srca svetih danas ujutro primite duha svetog u Isusovom imenu. Primite obnovu u duhu svetom u Isusovom imenu. Obucite se u duha svetog. Ogrnite se u duha svetog. Haleluja. Družite se s duhom svetim. Legnite sa duhom svetim. Ustanite s duhom svetim. Hodajte sa duhom svetim. Promišljajte u duhu svetom. Bog vas blagoslovi u Isusovom imenu. Amen. Amen. Evo i pozdravljamo sve one koji su nas pratili. Bog vas blagoslovio. Vjerujem da vam je ova riječ govorila danas ujutro. Amen.